značajno raste. Ja sam i što tu država može napraviti? Ja vam moram reći, dakle, osobno nisam primio takvu obavijest, vidio sam naslov u novinama i ne mogu sad posvjedočiti. Pitanja vezana za banke i općenito kreditne odnose su pitanja za Hrvatsku narodnu banku. Međutim, ja mogu reći ono što se događa na tržištima. Tržišta međunarodna, tako evo i vidimo i nama bliža. Proteklih dana dosta prolaze kroz jednu, dosta, ja bih rekao, turbulentnu fazu. Ponovit ću vam još jedanput, jer za ovom govornicom prije nekoliko tjedana je bila rasprava o tome jesmo li dobar trenutak odabrali kad smo išli na izdanje obveznica. Ne da smo dobar trenutak, nego smo stvarno najbolji mogući trenutak odabrali. Danas u ovom trenutku referentna kamatna stopa, dakle govorimo o razdoblju 2 mjeseca. U velikom tjednu kada smo izdavali i danas 14. odnosno koji već 15. pardon, 6. Povećanje referentne kamatne stope za 1,1% bod. I, koliko bi to nama bio skuplja otplata? Da to vam je na godišnjoj razini 12,5, a da je 1% bod vam je 12,5 milijuna eura godišnje, samo na jednom instrumentu, samo na jednoj obveznici koju smo izdali. Samo 1% bod, 12,5 milijuna eura, to su ogromni iznosi. Mislim da smo proteklih godina učinili dosta dobrih stvari po pitanju smanjivanja i ublažavanja tih kamata i dobrim dijelom fiksiranja kamata i općenito obveza prema bankama. Tako da svi oni koji imaju fiksirane kamate na postojeće kredite na neki način, ne na neki način, de facto su zaštićeni. A ovi koji su fleksibilni, da. Dakle, koliko sam i pratio i pratim i u razgovorima i sa Europskom središnjom bankom, a u konačnici i sa našom domaćom financijskom industrijom, bez obzira na ovakve trendove koji evidentno idu prema povećanju kamatnih stopa, ta dinamika nije toliko značajna da sada automatski znači. Međutim, sami ne bi trebala biti nova situacija švicarskog franka, da recimo tako strelovito prosto. Ako mogu završiti, oprostite, pa ću se vratiti na to. Dakle, ali i sami smo dobro na neki način i vidjeli. Jesu to principi onoga što su nas učili u osnovnoj i srednjoj školi iz fizike? Da li je nešto kada ide gore se lakše rola u odnosu na nešto kada ide dolje? Konačnici hoću reći, dakle, kada nešto ide prema dolje, bilo porezi, bilo kamatne stope, e onda su refleksije na potrošača, na građanina puno sporije nego kad nešto ide prema gore. Dakle, to bih rekao ipak neki principi koji su kontra onoga što su nas učili u školama iz nekakvih bazičnih predmeta. Dakle, hoću reći, dakle, i kod ovoga što ste me pitali, kod paketa mjera protiv inflacije, je, Mislav je dobro rekao, prijevoz i hrana su najveći dali doprinos. I znate da smo mi upravo i tu stopu PDV-a upravo na hranu najviše i smanjili, između ostaloga, ne samo u ovom paketu, nego i nekakvim prijašnjim. Jel se to vidi ili ćemo samo zaključiti da bez tog smanjivanja stope PDV-a efekt na inflaciju bi bio još veći? Teško mi je to reći, od artikla do artikla. A inače, što se tiče kreditnih obveza, ja ne bih dovodio to u svezu i povezivao sa slučajem švicarskog franka, ne bih. Koliko god, naravno, kad god govorimo o nekakvom povećanju kamatnih stopa, dodatnom teretu na otplate postojećih kreditnih obveza, govorimo sigurno o nejednostavnim i lakim temama, a to je kako i na koji način građani servisirati sve te obveze i onda i problematika blokiranih i ovršenih, koja nažalost dobije uvijek svoj momentum kada nastupe nekakva krizna vremena. Međutim, ne bih dovodio u nekakvu izravnu vezu da nam prijeti ili da nam može doći do takvog nekog scenarija. Mislim da smo, kažem, opet učinili neke dobre stvari u ljepšim vremenima, ali ne možemo reći da smo se u potpunosti svi skupa i cijeli sustav zaštitili, ali zato i treba biti oprezan i jednostavno i dalje naša promišljanja i aktivnosti moraju biti na tom tragu.